I pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako da igrate Arena PvP ili ti kao na Bad Lion. Hypixel. Pokazat ću vam kako da igrate Build Battle. I ajde, idete u multiplayer i ukucate ovaj IP server. Kao što možete vidjeti, to je IP server. Čekaj, begaj! Koji se zove play.pikavars/network.net. Evo, bolje da vidite. Evo vidjeli ste. I uđete tu, idete tam, kao što svi znate. Uđete u server. Meni otjer, ja imam Hypixel. Ukucate šifru. Kao što vidite, ja sam ukucao šifru i možete sad ući. I idete desni klik. Idete prvo na ovaj, kako se zove. Na ovaj kao, čekaj. Server selektor. Idete desni klik i idete tu. Unbreaking. Vidite to? Sad ću da... Vidite Build Wars. Uđete tu, nađete mjesto i igrate. To je bilo to. Ćao.